Došao sam 1992. u Novigrad, gdje sam stanao 6 godina, posle sam došao u Poreč. Ovdje sam 15 godina. Tu sam zemlju uzeo prije 15 godina. Imao sam želju da imam malo vrta i posadim sve voćke. I onda sam posle uzeo, prije 2 godine sam uzeo sve par ovaca. Sad imam 14 komada. Sve skupa imam još 12 jajni koji se trebaju ojajniti. Imam 7 pasa šarplaninaca. Nemam vode. Želio sam vodu, išao sam u vodovod da pitam za vodu da mi dadnu. Nisu mi, rekli su mi da zovem poslovođa, da dojem na lice mjesta da vidi ako može igdje da se preključi, gdje je najbliže da mi izide u susret. Zvao sam ga, nije htio ni izaći. Rekao je da ne može, da je vod sa gornju stranu ceste. A vjerojatno još ovi oko mene par susjeda bi uzeli samo kad bi se dozvolilo. Pa mi živimo ovdje, obitelj smo, ja, supruga i 2 djece i preko ljeta nam dovoze iz vatrogasnog doma vodu u Šternu. Mučim se s vodom, vatam kišnicu dok imam. Kad nemam kišnice, onda vučem u kanisterima u gepeku po cijelo ljeto, pa mi dodije, znate, ruke me zabole više voziti u vodu. A želio bi u mnoštvo stadu da ima malo više ovaca. Sad sam na zavodu, nezaposlen sam, firma se zatvorila, žena mi na zavodu, ja sam na zavodu, ne radimo nijedno. Umnožio malo više ovaca da bi mogao od nečega živjeti, a ne mogu kad nemam vode. 50 metara od naše kuće je kružni tok gdje zaljevaju cvijeće cijele godine, a mi nemamo vode. Nisam zadovoljan baš sa tim našim u Poreču. Kad nešto od njega tražiš, ne možeš dobiti, a kad njima treba, onda njima mora se dati. Nemaju sluha uopšte prema radniku, prema čovjeku malom, prema poljoprivredniku. Imam gospodarstvo registrirano, imam zelenu karticu, gospodarski PIN, sve kod Ministarstva za poljoprivredu, sve uredno. Eto, to je šta da vam kažem.